Kad bih morao objašnjavati pojam umjetne inteligencije, to bi sigurno bio težak zadatak, zato što danas tim istim pojmom označavamo jedno široko znanstveno područje, ujedno taj naziv koristimo i kao naziv za tehnologiju koja nas svugdje okružuje. Svaki put kad nam se čini da neki digitalni proizvod nam nešto nudi, on nam nudi to zapravo na iskustvu i znanju milijuna drugih korisnika i podataka koje umjetna inteligencija uspije nama pročitati i traži neki najbolji meč kako bi nam servirali najbolji proizvod ili najbolje usluge. A ja duboko vjerujem da umjetna inteligencija ne može zamijeniti niti jedan posao, odnosno može se kratkoročno činiti da ona to može, ali mi danas već znamo da to dugoročno stvara velike probleme. Ne vjerujem da će ljudi biti u potpunosti zamijenjeni, nego mislim da će puno bolje i kvalitetnije surađivati s tom umjetnom inteligencijom, kao što danas gotovo nema ni jednog posla koji nije uvjetovan internetom, ali to ne znači da je tehnologija poput interneta zamijenjena ljude, već je samo njihovo bavljenje tog posla učinjeno lakšim, interesantnim i boljim. Umjetna inteligencija već svakodnevno vam olakšava život. Vi kad izlazite iz parkinga i otvori vam se rampa, zapravo očitavajući tablicu vam pomogne. Već sad krećemo sa implementacijom u zdravstvu, u financijama, u marketingu. Umjetna inteligencija će zapravo preuzeti ove repetitivne i dosadne poslove, a na čovjeku će biti taj dio da kreira i da donosi nešto zanimljivo i novo. Pa umjetna inteligencija se vrlo vjerojatno može najlakše definirati kao učeći algoritam. Pretpostavljam da je većina nas bila u situaciji da je u blizini mobitela pričala o novom tosteru, pa da bi onda otvorila svoj Facebook profil i malo scrollala oko poruka i gle, tamo je reklama za novi toster ili slične stvari kod GDN-a, odnosno oglašavanje preko Google-a, tako da je prisutna umjetna inteligencija danas svuda oko nas. Suradnja umjetne inteligencije i komunikacije može biti na razini fake newsa, može biti na razini definiranja izvora neke informacije, jer u današnjem globaliziranom i medijatiziranom svijetu mislim da je dužnost nas PR-ovaca da pomognemo u javni prostor gurati one teme i one informacije koje su istinite, koje su transparentne i koje su meritorne, odnosno važne za društvo. Ono što bi definitivno mogao biti najveći potencijal umjetne inteligencije, da može poslužiti kao dobar alat za uklanjanje društveno štetnih komunikacijskih formi, kao što je govor mržnje. Tako da ono gdje čovjek zapravo ne može, gdje su mu sposobnosti ograničene u smislu prostora i vremena, tu se zaista vidi velika mogućnost upravo za umjetnu inteligenciju. Sva ova znanja koja smo stekli u ovome projektu i na ovim radionicama pomažu da joj osuvremenimo nastavne planove i programe i kurikulume za generacije koje dolaze, generaciju Z, generaciju Alfa i one koje će tek doći nakon nas.